Druga poslanica Solunjanima Naslov i pozdrav Prvo poglavlje Pavao, Silvan i Timotej crkvi Solunjana u Bogu Ocu našemu i gospodinu Isusu Kristu. Milost vam i mir od Boga Oca i gospodina Isusa Krista. Žar i ustrajnost Solunjana Zahvala, poticaj, nagrada Zahvaljivati moramo Bogu uvijek za vas, braćo, kao što dolikuje, jer izvanredno raste vaša vjera i množi se ljubav svakoga od vas prema drugima, tako da se mi sami po crkvama Božim vama ponosimo zbog vaše postojanosti i vjere u svim progonstvima i nevoljama koje podnosite. One su najava pravednog suda Božjega, da ćete se naći dostojni kraljevstva Božjega za koje i trpite. Jer pravo je da Bog vašim mučiteljima mukom, a vama mučenima, zajedno s nama spokojem uzvrati, kad se gospodin Isus objavi s nama, zajedno s anđelima svoje moći, u ognju žarkome, i osveti se onima koji ne poznaju Boga i ne pokoravaju se evanđelju gospodina našega Isusa. Oni će biti kažnjeni vječnom propašću, daleko od lica gospodnjega i od slave njegova veličanstva. Kada u onaj dan dođe da se proslavi u svojim svetima i da se prodiči u svima koji povjerovaše. Jer povjerovalo se svjedočanstvu našemu među vama. Zato i molimo uvijek za vas da vas Bog učini dostojnima poziva i snažno dovede do punine svako vaše nastojanje oko dobra i dijelo vaše vjere te da se proslavi ime gospodina našega Isusa u vama i vi u njemu po milosti Boga našega i gospodina Isusa Krista. Druga poslanica Solunjanima Drugo poglavlje Dolazak gospodnji A što se tiče dolaska gospodina našega Isusa Krista i našeg okupljanja oko njega, molimo vas, braćo, ne dajte se brzo pokolebati u svom shvaćanju, niti uznemiriti ni nekim duhom, ni nekom riječju, ni nekim tobože našim pismom, kao da će sad na dan gospodnji. Neka vas nitko ne zavede ni na koji način. Jer ako prije ne dođe onaj otpad i ne otkrije se čovjek bez zakonja, sin propasti, protivnik, onaj koji uzdiže sebe protiv svega što se zove Bog ili svetinja, Dotle da i u Boži hram zasjedne, gradeći se Bogom. Ne sjećate li se, to sam vam govorio dok sam još bio među vama. I sada znate što ga zadržava, da bi se pojavio tek u svoje vrijeme. Doista, otajstvo bezakonja već je na dijelu. Samo ima tko da ga sada zadržava dok ne bude uklonjen. Tako će se otkriti bezakonik. Njega će gospodin Isus pogubiti dahom usta i uništiti pojavkom dolaska svoga. Njega koji djelovanjem sotoninim dolazi sa svom silom, lažnim znamenjima i čudesima i sa svim nepravednim zavaravanjem onih koji propadaju poradi toga što ne prihvatiše ljubavi prema istini da bi se spasili. I zato im Bog šalje djelovanje zavodničko da povjeruju laži te budu osuđeni svi koji nisu povjerovali istini, nego su se odlučili za nepravednost. Poticaj na ustrajnost Mi pak moramo uvijek zahvaljivati Bogu za vas, braćo od gospodina Ljubljena, što vas je od početka odabrao za spasenje, posvećenjem u duhu i vjerom u istinu. Da, na to vas pozva po našem evanđelju, na posjedovanje slave gospodina našega Isusa Krista. Stoga, braća čvrsto stojite i držite se predaja u kojima ste poučeni bilo našom riječju, bilo pismom. A sam gospodin naš Isus Krist i Bog, Otac naš, koji nas uzljubi i koji nam po milosti dade trajno ohrabrenje i dobru nadu, neka ohrabri vaša srca i neka ih učvrsti u svakom dobru dijelu i riječi. Druga poslanica Solunjanima treće poglavlje. U ostalom, molite braćo za nas, da riječ gospodnja trči i proslavlja se, kao i u vas, i da se oslobodimo nezgodnih i opakih ljudi, jer nemaju svi vjere. Ali vjeran je gospodin koji će nas učvrstiti i sačuvati od zloga. A uzdamo se u gospodinu, u vas, da vršite i da ćete vršiti ono što vam zapovjedamo a gospodin neka upravi srca vaša kljubavi ljubavi Božjoj i postojanosti Kristovoj. Protiv lijenosti i nerada Zapovjedamo vam, braćo, u ime gospodina Isusa Krista, da se klonite svakog brata što živi neuredno i ne po predaji koju primiste od nas. To sami znate kako nas treba nasljedovati, jer dok bija smo među vama nismo živjeli neuredno, ničiji kruh nismo badava jeli, nego smo u trudu i naporu noću i danju radili da ne bismo opteretili koga od vas. Nešto ne bismo imali prava, nego da vam sebe damo za uzor koji ćete nasljedovati. Doista, dok bija smo u vas, ovo vam zapovjedi smo. Tko neće da radi, neka i ne jede. A čujemo da neki od vas žive neuredno, ništa ne rade nego dangube. Takvima zapovjedamo i zaklinjemo ih u gospodinu Isusu Kristu, neka s mirom rade i svoj kruh jedu. Vama pak, braćo, neka ne dodija činiti dobro. Ako li se tko ne pokorava našoj riječi u ovoj poslanici, zabilježite ga, ne drugujte s njime da se postidi, ali ga ne smatrajte neprijateljem, nego ga urazumljujte kao brata. Želja i pozdrav a sam gospodin mira dao vam mir za uvijek i na svaki način. Gospodin sa svima vama. Pozdrav mojom rukom Pavlovom. Ovo je znak u svakoj poslanici. Ovako pišem. Milost gospodina našega Isusa Krista sa svima vama.